Ispričana priča otkriva sve tajne ljepote Zagrebačke županije. O Zagrebačkoj županiji ima se toliko toga lijepog za ispričati. A kroz prvi serijal o našoj županiji pod nazivom Neispričana priča, urednice i voditeljice Jasenke Haleuš, otkrit ćemo što se sve može vidjeti, posjetiti i okusiti u ovom malom pravom raju Hrvatske. Neispričana priča nametnula se kao izbroj broj 1 većine gledatelja Jabuke TV i drugih televizija na području Hrvatske. Kroz 45 minuta iz svojih udobnih naslonjača možete prošetati kroz povijest prikazanih gradova, jer kao što znamo, upravo je ta povijest protkana kroz našu sadašnjost, a njenu ljepotu i bogatstvo treba ispričati. Kakve su narodne nošnje i narodni običaji ovih krajeva? Znate li kako na području županije postoji jezero sa zlatnim ribicama koje ispunjavaju baš svaku želju? Posjetite li vinske ceste koje skrivaju posebne priče vinara i vinogradara? Znate li okus vina ovih krajeva i da se iz crnog grožđa može napraviti bijelo vino? Gdje se skriva najbolja gastronomska ponuda ovog kraja i jela koja miluju vaša nepca? Upravo odgovore na ova pitanja donosi Neispričana priča. Mnogo je legendi ovih krajeva koje pripovijedaju o vilama i vilenjacima koje su plesali na našim zelenim pašnjacima, a postoje i priče o divovima i patuljcima koji su kročili stazama kojima i mi danas hodamo. Pa iako tragovi i njihova postojanja nisu zabilježeni, predano je zabilježena povijest ovih krajeva koja se čuva u mnogobrojnim muzejima na području županije. U njima se čuva spomen na neka davna vremena, na burnu povijest naše djedovine, ali i bogatstvo življenja u ovim krajevima. Šume su u prošlosti zauzimale velik dio ovih prostora, pa i one pričaju svoju priču. Upravo zahvaljujući drvetu i vještini domaćih majstora graditelja, nastale su drvene kapele koje su biser graditeljstva, ne samo kod nas, nego i u cijeloj Hrvatskoj. Biser graditeljstva svakako su i dvorci kojima naš kraj obiluje. Svaki od njih poseban je na svoj način i daje najtočniji povijesni trag vremena u kojemu je nastao. Ukrasi dvoraca pričaju priču, gotovo jednako zanimljivu, kao i legende vezane za ljude koji su tamo obitavali. Parkovi, perivoji i šetnice plijene svojom ljepotom, ali nose i neke davne tajne, koje gotovo da možemo čuti, uživajući u njihovom miru i tišini. Pa iako je vrijednost dvoraca neprocjenjiva, a ljepota neupitna, ništa nije toliko vrijedno i nezamjenjivo kao prirodna bogatstva ovoga kraja. Grgasova špilja i ornitološki rezervat Crna Mlaka samo su dio tog prirodnog bogatstva, jer rijeke i jezera ovoga kraja kriju iznimna staništa flore i faune. Upravo na području Zagrebačke županije uhvaćeni su najveći primjerci soma i šarana u cijeloj Hrvatskoj, čime je naša županija postala omiljeno odredište ribića. A postala je omiljeno odredište zaljubljenika u adrenalinske sportove, jer vam nudi paragliding, skok padobranom i spuštanje kanuom, savom ili odrom, koje ostavlja bez daha. Tu je ljepotu doživljenog najljepše prepričati za stolom, uz vrhunsku hranu. Upravo je gastronomska ponuda jedan od aduta naše županije, gdje su stara jela oživljena nekim novim namirnicama i načinima. Recepti stvoreni jednom davno u minulim vremenima osježeni su novim idejama u koje je utkano puno ljubavi, kako možete naći samo u ovim krajevima. Neispričana priča donosi vam upravo te tajne recepte, ali i otkriva kako to u Vrbovcu hlade gemište, jedno od omiljenih pića lokalnog stanovništva. U serijalu o Zagrebačkoj županiji otkrit ćete što se skriva u svakom njenom kutku, saznat ćete povijest, upoznati sadašnjost, ali isto tako i doznati kakvi su budući planovi gradova, općina i županije. Otkrit ćete značenje današnjih naziva mjesta i kako su ih u minulim stoljećima nazivali. Od kulturne preko gastronomske pa sve do zabavne ponude, želja je objediniti i prikazati ono najbolje i najljepše što nudi Zagrebačka županija u svim svojim gradovima i općinama. Prelijepa je Zagrebačka županija i naša malena Hrvatska. Lako možemo povjerovati u legendu koja kaže kako je stvoritelj narodima podijelio zemlju, te je spazivši Hrvata u kutu, nemajući mu što dati iz raja, spustio komadić zemlje na kojoj se naseliše Hrvati. Ljepote Zagrebačke županije nikoga neće ostaviti ravnodušnima. Nepregledna polja zasijana žitom, brežuljci isprepleteni vinogradima, bogato kulturno nasljeđe ovih krajeva vodi nas u daleku prošlost i daje vjeru u uspješnu budućnost. Vidimo se u Neispričanoj priči.